U godini vjere nastavljamo upoznavati temeljne istine kršćanske vjere. Na redu je treći članak vjerovanja. Vjerujem u Duha Svetoga. Kršćani vjeruju u jednoga Boga koji je zajedništvo triju božanskih osoba. Duh Sveti jedna je od osoba Svetoga Trojstva. Dakle, Bog nije nekakav Bog kojemu je dosadno, samotni Bog, nego Bog koji je dinamičan, koji je zajedništvo, koji je ljubav, a ljubav pretpostavlja zajedništvo, onoga ko ljubi, ljubljenoga i suljubljenoga, dakle, pretpostavlja ne samo dvije stvarnosti, nego treće. Apostol Pavao u poslanici Rimljanima kaže da je ljubav Božja razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. Dakle, ovdje možemo reći, susrećemo tri temeljne misli o Duhu Svetom. Prvo se govori o tomu da je Božja ljubav razlivena u srcima našim po Duhu Svetom. Dakle, ovdje se Duh Sveti misli kao ljubav. Dakako da je Bog u cijelosti ljubav, i Otac je ljubav, i Sin je ljubav, ali u Duhu Svetomu, ako tako možemo reći, događa se preobilje ljubavi, punina ljubavi, plodnost ljubavi. Duh Sveti ujedno je i dar. Zahvaljujući njemu kršćani mogu živjeti novim životom. Ja bih rekao da ljudski život ovisi o tomu koliko smo obdareni, koliko živimo sa darom i koliko smo spremni sebe darivati. Dakle, onaj koji je primio Duha Svetoga živi sada u skladu s darom. Prima dar i daruje drugom. Dakle, nadilazi sve vlastiti egoizam. Uz ljubav i dar, treći pojam vezan uz Duha Svetoga je zajedništvo. Zato možemo reći mi kao kršćani, kad ispovedamo vjeru u Duha Svetoga, kad se molimo njemu, tada se naš cjelokupni život mijenja. To je dakle život koji je utemeljen na ljubavi, koji je utemeljen na daru i na zajedništvu. Dakle, čovjek više ne živi za sebe, to jest postane, kako mi kršćani ispovedamo, crkven. Nakon vjere u Duha Svetoga, katolici ispovjedaju vjeru u crkvu. Tu crkvu, koja je vidljivi znak zajedništva Boga i ljudi, upravo Duh Sveti izgrađuje, oživljava i posvećuje. Briga o kvaliteti života u trenucima patnje.